Poštovani gospodine potpredsjedniče, kolegice i kolege zastupnici, proteklih dana slušamo o povijesnom padu BDP-a u Hrvatskoj, pad koji je uzrokovan COVID-19. On danas bitno otežava ili čak onemogućuje poslovanje našim poduzetnicima i obrtnicima. Država je do sad poduzela neke mjere koje su dale određene rezultate. Međutim, sada kada su pred nama neizvjesna jesen i zima, nužno je povući odlučne poteze i donijeti nove mjere, kako one kratkoročne, tako i dugoročne. Kao prvo, potrebno je pomoći turizmu, prije svega radnicima u turizmu da prežive do sljedeće turističke sezone, odnosno do Uskrsa 2021. godine. Prema istraživanju Europske komisije, u Hrvatskoj je ugroženo između 52 i 67 tisuća radnih mjesta. Mi spadamo među 7 zemalja koje su najugroženije i koje će gubitak radnih mjesta u turizmu najjače udariti. Vlada hitno treba donijeti mjere za očuvanje radnih mjesta isključivo namijenjene i prilagođene turizmu. Mjere trebaju biti donesene od danas pa do travnja 2021. jer ono što poduzetnicima u ovom trenutku treba su izvjesnost i informacije kako bi mogli i znali kako poduzimati sljedeće korake. Kao drugo, potrebno je svim gospodarstvenicima osigurati povoljne kredite za likvidnost prilagođene ovom korona trenutku. Povoljni krediti koje su imali HAMAG i HBOR su potrošeni i sada treba iznaći nova sredstva za nove kreditne linije. Tu je posebno bitno da uvjeti budu prilagođeni ovoj krizi, a ne da se primjenjuju uvjeti iz razdoblja prije krize. Od dugoročnih mjera izdvojio bi smanjenje nameta i digitalizaciju. Zbog nameta i loše investicijske klime, Hrvatska puže po dnu europskih ljestvica. Smanjenje poreza i ukidanje parafiskalnih nameta je apsolutni prioritet ako želimo očuvati kakvu takvu gospodarsku aktivnost. Oslanjanje na pomoć izvana, odnosno EU fondova, jednostavno neće biti dovoljno. Ova kriza mora postati naša prilika kako bi se stvari napokon počele mijenjati i da se krenu uklanjati administrativne i druge barijere zbog kojih investitori zaobilaze Hrvatsku. U stabilan porezni sustav koji guši gospodarstvo, investitori moraju imati pravnu sigurnost i jasne okvire u kojima djeluju. Jačanje investicijske klime svakako bi doprinijela i učinkovita digitalizacija javne uprave i poslovanja općenito. Država je ta koja treba osigurati zakonske, materijalne i tehničke uvjete da hrvatska javna uprava napokon uđe u 21. stoljeće. Tijekom ove pandemije vidjeli smo kojom su brzinom mnogi segmenti javnih službi digitalizirali. Za primjer dobre prakse ne treba ići dalje od susjedne nam Slovenije, koja je smanjila, objedinila, poboljšala propise i pojednostavile procese u direktnoj suradnji s poduzetnicima. I na taj način su smanjili birokratske prepreke za čak 57%, kako za tvrtke koje posluju, tako i za one koji će tek početi poslovati i pozicionirati se na tržištu. Na kraju, Vlada ima odličnu šansu da na konkretnom primjeru pokaže dobru volju, da dokaže da može biti dio rješenja, a ne kao i obično dio problema. Riječ je o poslovanju tvornice duhana u Kanfanaru, u vlasništvu Bata, velike multinacionalne kompanije. Ta tvornica već godinama uspješno posluje, zapošljava više od 500 radnika i na nju su vezani brojni kooperanti. Međutim, zbog nedovoljne pravne sigurnosti, čestih izmjena propisa i trošarina, jednostavno su dovedeni u situaciju da preispitaju nastavak poslovanja u Hrvatskoj. Dakle, problem nije u poslovanju, problem je u preprekama koje država postavlja, a koje su izravno vezane uz ovo što sam govorio. Vlada mora imati sluha za proizvodni sektor, kako radna mjesta u ovo malo proizvodnje što nam je ostalo ne bi bila izgubljena. Na Vladi je velika odgovornost da osigura uvjete koje će tvornici u Kanfanaru omogućiti da nastave poslovati u Hrvatskoj. Na vama je da odlučite hoćete li biti reformatori ili ćete pokopati i ovo malo proizvodnje i poduzetništva u Hrvatskoj. Hvala.